Pročistač izvan punog pogona dočekao kraj 2018. Gradonačelnik najavio kako će ovaj uređaj jedinstven u Hrvatskoj s radom početi u roku od 45 dana. Gradski pročelnici otkrili za Dubrovačku televiziju koliko su zadovoljni godinom na izmaku. Najavili i brojne nove projekte. Grad Dubrovnik podijelio je stipendije učenicima i studentima u 5 različitih kategorija u vrijednosti od 1 000 000 kuna. Gradonačelnik za sljedeću godinu najavio još veći broj stipendija. Počinje dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar večer, poštovani gledatelji. Na današnjem domjenku za novinare koji je organizirala gradska uprava, gradonačelnik se dotaknuo brojnih tema, među kojima je i pročistač koji je izvan punog pogona dočekao i kraj 2018. Pročistač je jedan od najvažnijih projekata grada koji bi Dubrovčanima konačno osigurao pitku vodu i za vrijeme kiša. Iako se puštanje ovog uređaja u puni pogon već dugo najavljuje, to se neće dogoditi u godini na izmaku. Iako sam se nadao da će to biti godina u kojoj ćemo konačno završiti priču sa pročistačem, ipak to neće biti takva godina. Pročistač je službeno završen, uređaj je gotov, ali potrebna dokumentacija da bi se uređaj pustio u vodoopskrbni sustav, da bi voda ušla u vodoopskrbni sustav, je iznimno zahtjevna. Evo, prije par dana smo dobili 1600 dokumenata koje sada treba prilagoditi, uskladiti sa Ministarstvom zdravstva i svim nadležnim službama. Inače, pohvalio se gradonačelnik, pročistač u Komolcu projekt je koji je jedinstven u Hrvatskoj. I zbog toga, evo, sad su te procedure vrlo detaljne i temeljite i nadamo se da će kroz nekih idućih mjesec i po dana se voda moći pustiti u vodoopskrbni sustav grada Dubrovnika. Iako je zacrtao rok od 45 dana, gradonačelnik je izričito naglasio da se pročistač u puni pogon neće pustiti dok se ne završe sve analize. Dakle, dok sve analize ne budu jedan kroz jedan i dok svaki dokument ne bude jedan kroz jedan, vodu nećemo naravno puštiti, ne želimo se uopće igrati s takvim nešto, jer morate znati da je to posljednja barijera u trenutku kad pustimo vodu kroz taj uređaj, onda više ne može ništa zaustaviti. Tu je, to mora biti sve jedan kroz jedan. Podsjetimo, pročistač je u svoj probni rad pušten 12. lipnja ove godine. Gostujući u emisiji Jedan na jedan, bivši predsjednik Udruženja obrtnika autotaksi prijevoznika Dubrovnik Božo Miletić osvrnuo se na svoj mandat u udruženju, ali i u sekciji taksi prijevoza u Hrvatskoj obrtničkoj komori. Kako on te dužnosti više ne obnaša, aktualnim predsjednicima poželio je sreću, ali i strpljenje. Tom prilikom komentirao je svoga kolegu, predsjednika Plavog taksija Ivicu Smojka, koji je ranije ove godine kazao kako je udruženje tijekom Miletićeva mandata bilo taocem jednog čovjeka. Godinu na izmaku brojni će pamtiti po nizu promjena, pogotovo ako se uzmu u obzir politička zbivanja, a koliko je ona uistinu bila uspješna, otkrili su nam gradski pročelnici. Uz gradonačelnika i njegove zamjenice gradom upravljaju i pročelnici upravnih odjela. Pojedinci su na tim pozicijama dugi niz godina, dok je za neke od njih protekla godina bila novi poslovni izazov. Godina je bila odlična, realizirali smo većinu stvari koje smo planirali i evo, nadamo se da će iduća biti barem jednako dobra, ako ne i bolja. Radili smo na pripremi prijavi više od 30 projekata. Povukli smo više od 80 milijuna kuna bespovratnih sredstava, na što smo iznimno ponosni. A očekujemo i rezultate nekih projekata koji su prijavljeni u novoj godini, uključujući i onaj veliki mega projekt aglomeracije vrijedan više od 560 milijuna kuna. Pa ja sam vrlo zadovoljan s obzirom da je ovo, kao što znate, novo formirani odjel. Dakle, probijali smo led, započeli smo s nekim velikim projektima, neke nastavljamo kroz sljedeću godinu, što izgradnju, što u projektiranju. Todorovski je i lice ispred projekta rekonstrukcije Vukovarske ulice, što je samo jedan od uspjeha koji su obilježili njegov rad u 2018. Privodimo je kraju, nadam se da ćemo početkom prvog mjeseca završiti, to je do Svetog Vlaha, naravno to je vrtić Palčica kojeg bi također otvorili za Svetog Vlaha i naravno još niz igrališta, boćališta, ostalih vrtića itd. Pročelnik Živo Brčić kaže kako je godina na izmaku za njega bila godina učenja.
Mogu zaista biti zadovoljan učinjenim, naravno uvijek možemo više i treba težiti više. Brčić ističe kako je ponosan na veća davanja za neprofitne udruge osoba s invaliditetom. Tu smo zaista, rekao bih, pioniri, zato jer krenuli smo prvi u Republici Hrvatskoj na trogodišnje financiranje, što je veliki pomak naprijed i nadam se da ćemo svim našim korisnicima puno olakšati na taj način. Godinu za nama uspješnom naziva i pročelnik jednog od najzahtjevnijih upravnih odjela, ono komunalnog. Također smo masu tih nekih, ajmo reći tako, projekata vezanih za javnu rasvjetu i za održavanje dječjih igrališta praktički priveli kraju, onako kako smo zacrtali, a sa sljedeće godinu planiramo i nova, tako da mislimo u ovom jednom razdoblju završiti sa tom kompletnom problematikom. A radom pročelnika zadovoljen je i gradonačelnik, pogotovo zbog niza započetih projekata. Dovodimo kraju vrtić Palčicu, radi se radovi na vrtiću, dječjem vrtiću Mokošici, završavamo i sportsku dvoranu, obnovu sportske dvorane osnovne škole Lapad, cijeli prvi projekt, veliki evropski projekt energetske obnove osnovne škole Lapad je završen, 8 milijuna kuna vrijednosti. Inače u gradu ima 12 upravnih odjela i dvije službe, a reorganizaciju istih proveo je upravo Franković kad je stupio na dužnost sredinom 2017. Počela su sezonska sniženja. Koliko će trajati i kakve popuste možemo očekivati, donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. S jučerašnjim datumom započela su ovogodišnja sezonska sniženja. Mogu trajati najviše 60 dana, cijene već u prvim danima očekivano padaju od 20 do 50%. Iz Hrvatske gospodarske komore upozoravaju kupce da prije kupnje provjere je li istaknuta cijena prije i nakon sniženja, kako bi se izbjegle prevare. Folklorni ansambl Ninja će sutra 29. prosinca s početkom u 20.30. u Franjevačkom samostanu održati svoj božićni koncert. Kao što je Isusovo rođenje dar svima nama, tako i mi na isti način kroz ovaj koncert božićnim pjesmama, vama želimo darovati naše osjećaje koje ovaj ansambl baštini više od 50 godišta, stoji u najavi koncerta. Talent je dar, no uz njega neminovno mora biti uložen predani rad kako biste postigli ovakve rezultate i zbog toga vam čestitam u osobno ime i ime grada Dubrovnika, poručio je gradonačelnik Mato Franković članovima plivačkog kluba Jug, koji su na zimskom prvenstvu Hrvatske osvojili 10 medalja. Dubrovčani su se istaknuli u više disciplina, a junior Mario Šurković osvojio je čak 4 samostalne medalje. Sutra na našem programu ne propustite pogledati reportažu Susret novoj 2019. s početkom u 17.35. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet punjestri. U Velikoj vijećnici grada Dubrovnika dodijeljeno je 55 stipendija dubrovačkim učenicima i studentima, ukupne vrijednosti oko 1 milijun kuna. Još jedan je to poticaj mladima da se nakon školovanja vrate u grad. Stipendije su dodijeljene u 5 različitih kategorija. Riječ je o značajnom povećanju broja stipendija kojih je prošle godine dodijeljeno tek 37. Prva je ona za deficitarna zanimanja, za osobe slabijeg imovinskog stanja i za nadarene učenike i studente. Različite su naravno kategorije i financijske mjesečne potpore. Ona najveća mjesečna potpora iznosi 350 kuna pa do 150 kuna one najniže. Studenti će dobiti od 600 do 1000 kuna mjesečno, ovisno o mjestu studiranja, a to je svakako značajan iznos, kako za studente, tako i za roditelje koji su glavni izvor financiranja. Pa, prilično značajno. Imamo, mislim, neka dodatne izvore primanja, ali ipak će ovo isto dosta značiti. Pa puno znači, 1000 kuna, pogotovo ovako, to je prihod koji se nije očekivao nekako iz ničega, tako da će se koristiti. Sigurno. Pa veliki je poticaj, jer ako se znači padne godine ili nešto, odmah se automatski gubi, tako da je veliki poticaj za nastavak studija i davanje u ruku. Ugovor o stipendiranju sadrži stavke kojih se studenti i učenici moraju pridržavati kako ne bi izgubili financijsku potporu. Jedna od njih su i rokovi za prijavu redovitog školovanja. Za učenike to je 15. rujna, dokad su potrebni dužni dostaviti potvrdu o upisu škole.
Odnosno za studente je to 15. listopada, obzirom da akademska godina uglavnom počinje početkom listopada, dakle do 15. listopada dužni su nam dostaviti potvrdu o upisanoj višoj godini studija. U kategoriji studenata osoba s invaliditetom pravo na stipendiju ostvarila je jedna osoba. Prema riječima gradonačelnika, stipendije su svakako zalog za budućnost grada. Mislim da je važno ulagati u mlade ljude, oni ipak su budućnost i našeg grada, na njima će ležati dubrovačko gospodarstvo i upravo zato želimo maksimalno posvetiti se našim mladima, ali da se i naši mladi vraćaju u naš grad. Iz gradskog proračuna za stipendije na godišnjoj razini izdvojit će se oko 1 milijun kuna. Tradicionalni domjenak za novinare organizirao je dubrovački gradonačelnik Mato Franković. U blagdanskom ozračju uz najljepše čestitke istaknuto je i ono najvažnije u 2018. a najavljeni su i događaji u novoj 2019. godini. I pozitivni i negativni komentari i osvrti dio su svakodnevice koja nas okružuje, istaknuo je gradonačelnik zahvalivši se predstavnicima medija. Bila je ovo prilika za osvrnuti se na godinu koja je bila značajna za početak brojnih projekata. Sve ide svojim tijekom, palčicu ćemo otvoriti za Svetoga Vlaha, ako Bog da, Montovijernu počinjemo raditi odmah i za nove godine. Sportska dvorana u osnovne škole Lapadna malo kasni, ali evo sad smo držali jedan sastanak, prilagodili smo početak škole, osnovne škole Lapa, tako da tu neće biti problema. U 2019. Dubrovnik očekuje najveći diplomatski događaj ikada zabilježen u gradu, Kina 16+1. Gdje dolaze svi svjetski veliki, visoki dužnosnici, trajaće 2 dana u travnju i sigurno će biti interesantan. Za festu Svetoga Vlaha u gradu će se nakon više od 12 godina održati i sjednica vlade na kojoj će se donijeti značajne odluke za grad i županiju, a 2019. je i godina brojnih važnih obljetnica. 70 godina ljetnih igara, 40 godina da je Dubrovnik pod zaštitom UNESCO-a, 20 godina da je skinut sa ugrožene spomeničke baštine UNESCO-a. Također to će biti i Orlandova godina, dakle puno je tu obljetnica pred nama u 2019. i nek ona nama bude kao 2018. jer je 2018. sigurno bila jedna dobra godina. Ipak naglasak je danas bio na ugodnom druženju, pa je za kraj gradonačelnik uputio čestitku sa željama za uspješnu novu godinu. Dobrog zdravlja, puno ljubavi, a onda će sve dalje doći samo sebe. Svoju prvu zbirku pjesama Mir u duši u prepunoj saloči od zrcala predstavio je Miho Katičić. Više u minutama koje slijede. Zbirku je objavilo Društvo dubrovačkih pisaca, a Katičićeva zbirka sadrži 44 pjesme koje su nastajale dugo, a mnoge još i prije Domovinskog rata, no najviše ih je ipak o ovom teškom i emotivnom razdoblju. Imam nostalgiju za tim danima, ne naravno radi granata, nego radi onog osjećaja povezanosti, zajedništva i kad smo se razumjeli u poriječi pa čak i bez riječi. Pjesme nije imao namjeru objaviti, no na nagovor Borisa Njavra odlučio je svoju emociju i podijeliti. Niko ne želi biti pjesnik, on nije ono, da ne nabrajam sad usporedbe, ali to su jako lijepe, tihe, mirne pjesme koje bude jedno dobročinstvo, nekakvu dobrotu daju, mir u duši. Motiva ne nedostaje, reći će Miho, a neke nove pjesme samo čekaju svoj trenutak. Bit će još pjesama, mislim da. Sad me ovo više još i potaklo, dirnut sam stvarno pažnjom i brojem ljudi koji je došlo, tako da bit će još pjesama. Još uvijek bih htio s tobom na kraj puta držat te za ruku kad misliš na kraj. Sad znam da našao sam razlog za sva jutra. Sad znam da postoji i na zemlji raj. Pjesme je na promociji čitao Hrvoje Sebastijan, a ponesen emocijama Miho nam je šapnuo kako je svoj mir pronašao i zadovoljno i ispunjeno nastavio potpisivati brojne primjerke knjige koju su svi prisutni dobili na poklon. I bilo je to sve za večeras, poštovani gledatelji. Sva važnija zbivanja u posljednjem tjednu ove godine pogledajte sutra o 20 sati u emisiji Dubrovački tjednik. Hvala lijepa na pozornosti, do sutra, srdačan pozdrav!